Prošlo je dosta vremena od zadnjeg update-a i dosta toga se promijenilo u međuvremenu. Glavna vijest je da sam prekinuo suradnju sa Satonom, sad sam ponovno sam svoj majstor. U biti nisam bio pretjerano zadovoljan, ali svejedno ne krivim ga previše jer kad si već na nekom relativno visokom nivou i kad ganjaš tih dodatnih 2%, veliki je rizik da ćeš završiti umjesto s 2% napretka sa 2% nazadka, što se dogodilo ove godine. Uglavnom sad ponovno sam sebe treniram, ove godine sam zaključio da sam lani bio na dobrom putu i da sam u biti samo sebi dao još malo vremena da bi rezultati bili dosta bolji. Premda su i oni lanjski bili znatno bolji od ovogodišnjih. Mislim da postoje dva razloga zašto ova suradnja nije bila, zašto sezona nije prošla dobro i zašto ova suradnja nije bila uspješna. Prvi razlog je taj neuspjeli eksperiment s pozicijom na biciklu, a drugi i važniji razlog je po meni pretreniranost. Vjerovatno većina vas zna kako treninzi funkcioniraju, znači kako se akumulira trening, kako se akumulira umor, performanse počnu padati, ali onda nakon malo odmora performanse se podignu na razinu koja je viša od početne. Međutim, meni su ove godine, meni se taj umor gomilao, nisam imao baš previše odmora i zakopao sam se u duboku rupu iz koje se ne možeš baš iščupati samo sa malo odmora. Tako da mi je prva stvar nakon Embruna bila da se pokušam iščupati iz te rupe, u biti nekakvo je pravilo, ako se već zakopaš u rupu, prva stvar koju trebaš napraviti je da prestaneš kopati. Pa tako ja sam nastojao prestati kopati se još dublje u rupu i pokušati se vratiti bar u kakvu takvu razinu na kojoj sam bio lani i onda s te razine pokušati napredovati, pokušati se ponovno dići. Nažalost, u zadnje dvije utrke nisam uspio saznati jesam li se počeo vaditi van iz rupe, jer prvo u Madridu nisam imao sreće, dva put sam bušio gumu, nisam uspio završiti utrku zbog toga, a prošli tjedan na Naturmenu zbog vremenskih uvjeta je prvo biciklistička staza bila skraćena na 50 km, što meni nije odgovaralo jer sam dizelaš i što je duža utrka to mi više odgovara. A druga stvar je bila da zbog istih tih vremenskih uvjeta trkačka staza se pretvorila u blatnu kaljužu, tako da pošto nisam imao tenisice za trail, dosta sam se klizao i u biti nisam mogao biti kompetitivan na trčanju, samo sam istrčao do kraja da završim utrku. Tako da iz te dvije utrke nisam uspio skužiti na čemu sam i zato sam sad došao u Poreč. U Poreču nisam prvi put, bio sam tu 3 puta u periodu između 2013. godine i 2015. i sva 3 puta sam pobjedio, tako da ima neke lijepe uspomene s ovog mjesta i u biti sam tu došao da testiram formu jer me zanima na čemu sam da mogu odlučiti da li završiti ovu sezonu ili nastaviti, pokušati napraviti još jedan dobar Ironman u 12. mjesecu. S jedne strane bi, pošto ove godine ništa ne ide kako bi trebalo, s jedne strane bi najrađe prekrižio sezonu i okrenio novi list, ali s druge strane mislim da nisam u lošoj formi, na treninzima se osjećam sve bolje i mislim da bi možda mogao napraviti nekakav dobar rezultat i zato sam tu da provjerim formu. Htio bi isto produžiti sezonu iz razloga što je obično iskoristiti dobro vrijeme kako je dosad znalo biti u 10. i 11. mjesecu, mislim da bi se mogao kvalitetno pripremiti i onda uzeti pauzu u 12. mjesecu oko Božića Nove godine kad je svakako malo teže za trenirati zbog obiteljskih obveza. S druge strane, ako bi uzeo pauzu sad, onda događa se isti scenarij ko lani, onda već krenem s pravim treninzima tamo negdje u 11. 12. mjesecu i oduži mi se taj period
do prve utrke koja je obično u 4. mjesecu. I uglavnom sutra ćemo vidjeti na čemu sam i nakon toga ću donijeti odluku šta dalje ove godine. Evo, čini se da sezona još nije gotova i evo i dokaz da i ja mogu biti zadovoljan s utrkom i to sam ovaj put zadovoljan i s plivanjem i biciklom i trčanjem. Krenulo je vrlo dobro, prepoznao sam da plivam sa Matijom Navirovićem i mislio sam čak da smo prva grupa i razmišljao sam da ubrzam pri kraju, izađem prvi iz vode, ali sam se predomislio, odlučio štediti energiju i ne bi puno s tim dobio jer sam kasnije skužio da je Sabo bio još oko minutu ispred nas. Drago mi je zbog plivanja i da je utrka završila u tom trenutku, već bi bio zadovoljan jer sam se ove godine s plivanjem dosta mučio. Mislim, plivanje mi je inače rak rana, ali ove godine je bilo još stepenicu niže, znači ove godine sam zaostajao po 8 minuta na Ironman utrkama. I nakon Madrida, na kojem sam još jednom zaostao 8 minuta, sam odlučio promijeniti metodu treninga, vratio sam se stvarima koje sam radio dok sam trenirao sam sebe i u ova 3 tjedna sam se, ajmo reći, preporodio, znači nije sad da sam nešto napredovao, ali došao sam na blizu one razine na kojoj sam bio prije. I već sam na Naturmenu osjetio da to ide nabolje, a ova utrka je bila još bolja. I dobar osjećaj se nastavio i na biciklu, u Poreču je sad nova biciklistička staza koja mi se dosta svidjela, dosta je dinamična, ima puno kratkih uzbrdica, nizbrdica, zavoja. Znači jedna selektivna staza i svaki put kad bi pogledao na power metar nisam vidio ispod 330 W. Odavno se nisam osjećao tako dobro na biciklu i vrlo brzo sam ostao sam u vodstvu i ima jedan dio polovicom staze, kratki dio gdje se ide dvosmjerno. Tu sam mogao procijeniti prednost i već sam imao, ja mislim, preko 3 minute. I nisam padao u tempu, nastavio sam voziti dobro i do tranzicije sam već imao, ja mislim, preko 6 minuta prednosti. Trčanje također, osjećao sam se vrlo dobro, nije bilo potrebe za forsiranjem, prednost je nastavila rasti, tako da sam, mislim da sam imao bar otprilike 2 minute rezerve koju sam mogao iskoristiti da je trebalo, ali ovaj put nije bilo potrebe. I eto, sve u svemu zadovoljan sam, konačno jedna dobra utrka ove sezone. Ako bi bio malo praznovjeran, mislim, i dalje smatram sezonu 2015. rezultatski najuspješnijom i zadnja utrka te sezone je bio Poreč. Nakon toga je uslijedilo par sezona koje su bile, mislim, nisu bile loše, ali nisu bile baš na toj razini. Tako da se nadam da ću sad, u biti, vratio sam se u Poreč, nadam se da ću nastaviti tamo gdje sam stao 2015. i da sad slijedi opet nekakav napredak. Ali eto, mislim, vidjet ćemo sad već u Argentini kako će biti, sad mi se vratio malo i optimizam. Imam vremena za napraviti jedan solidan trening blok, pa ćemo vidjeti. Možda uspijem bar koliko toliko spasiti sezonu. Eto, to je sve za danas i vidimo se idući put.